Papa s nama. Hvala Isus i Marija, dobar vam dan. Pratite izravan prinos opće audijencije sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu. Drago mi je u studiju pozdraviti našeg stručnog suradnika, fra Ivana Matića, voditelja kuća susreta Tabor. Hvala Isus i Marija, dobrodošli. Hvala lijepa, hvala Isus i Marija svim našim gledateljima. Zapravo, kad razmišljamo o papi i njegovom razmišljanju o Božjem milosrđu kroz ovih posljednjih nekoliko mjeseci, zapravo od kad je proglašen izvanredni jubilej, pitamo se odakle crpi samo više ideje i inspiracije. Međutim, nevjerojatno je kako uistinu postoje tekstovi u Svetome pismu koji govore o Božjem milosrđu, ali možda to zaboravimo, često ne razmišljamo o tome. Da, evo, to je prilika zapravo da kroz te različite tekstove otkrivamo zapravo i bogatstvo riječi Bože koje nam zapravo i govori o Božjem milosrđu i o njegovoj ljubavi prema nama. Vidjet ćemo što je za danas Papa pripremio. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir s vama. I s Duhom Tvojim. Slijedi čitanje Svetoga Pisma. Biće to Evanđelje po Luki. U ono vrijeme, reče Isus prispodobu, dva čovjeka uziđoše u hram pomoliti se, jedan farizej, drugi carinik. Farizej se uspravan ovako u sebi molio: Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, grabežljivci, nepravednici, preljubnici ili kao ovaj carinik. A carinik, stojeći izdaleka, ne usudi se ni očiju podignuti k nebu, nego se udaraše u prsa govoreći: Bože, milostiv budi meni grešniku. Kažem vam, ovaj siđe opravdan kući svojoj, a ne onaj. Svaki koji se uzvisuje, bit će ponižen, a koji se ponizuje, bit će uzvišen. Riječe Gospodnja, slava tebi, Kriste. Čuli smo, fra Ivane, dobro poznatu prispodobu o farizeju i cariniku. Da bismo je možda mogli malo bolje razumjeti, trebamo najprije objasniti kako su Židovi onoga vremena poimali farizeje. Dakle, farizeji su uistinu imali jedan snažan status u društvu, bili su smatrani pobožnim ljudima, ne samo radi ugleda, nego uistinu su, kad bi Židovi razmišljali o tome tko će doći pred Boga, onda su uvijek razmišljali da će to sasvim sigurno biti farizeji. Da, upravo u tome je i evo veličina zapravo i ove prispodobe koju Isus uzima. S jedne strane možemo reći ono kao neke krajnosti. Znači, farizej u tadašnjem smislu kao netko tko obdržava zakon, tko je u tom smislu, znači, pravedan pred Gospodinom i tako. S druge strane, carinika koji je zapravo javni grešnik koji u tadašnjem tom smislu jednostavno ne vrijedi jer je evo protiv onoga što je i zakon Božji, ali jednostavno i onaj tko živi s neprijateljem naroda, jer oni su bili u tom smislu omraženi jer su služili zapravo neprijateljskom okupatoru. Znači, u tom smislu je bila velika razlika. A Isus je evo tu zapravo pokazao sada nešto gdje možemo vidjeti što je to što Gospodin promatra u čovjeku. I to je ono srce. I tu je zapravo, možemo vidjeti, srce koje se kaje, srce koje je iskreno pred Gospodinom. Znači, srce koje jednostavno ne misli da je u opravdanje u tome što ja činim i na koji način to činim, nego jednostavno pouzdanje u Božje milosrđe. To je ono što je zapravo poruka. I ta poniznost carinika koji jednostavno dolazi pred Gospodinom jer zna da je grešnik i prepoznaje svoje slabosti, ali u isto vrijeme prepoznaje to Božje milosrđe, tu je onda ta velika poruka zapravo Isusova za sve one koji su ga slušali, a na osobit način evo za farizeje koji su evo sebe smatrali ono savršenima i nisu imali potrebu za nekakvim sad obraćenjem, jer su obdržavali sve ono što je bilo propisano. Međutim, evo, nije bilo tu tog srca, nije bilo te ljubavi. Posebno evo, možemo vidjeti, znači, ljubavi prema onima koji su negdje, evo, izvan toga. A to je, evo, ono,
hvala ti što nisam kao ovaj carinik, što je doista onako, mislim, u sebi evo i strašno, a opet puno nam tu i govori koliko puta se mi zapravo možemo naći u takvim sličnim situacijama. Još malo o cariniku. Rekli ste da su ga Židovi doživljavali kao evo, dijelom neprijateljskog okruženja i tako dalje. Međutim, kod carinika je bio problem što su oni vrlo često evo, živjeli nemoralno. U smislu, oni su prikupljali porez, međutim, njima je bilo određeno da jednu određenu svotu donesu caru ili kome već, ali oni su uzimali i više i taj ostatak bi da ostavili za sebe. Dakle, to su im možda Židovi još i više zamjerali od toga što pripadaju evo, toj službi. Da, zato su tu zapravo oni i kao javni grešnici, znači kao oni koji nisu jednostavno dostojni i te Božje blizine, ali i tog poštovanja, jer su smatrani upravo kao oni koji su prevaranti, kao oni koji su sebi zgrtali od onoga što su trebali dati caru, oni su i sebi. Recimo, tu je jedan onaj veliki primjer Mateja. Jel da? Matej je bio isto tako carinik, ali evo i tu je Isus pokazao zapravo koga izabire. I tu znamo zapravo nakon tog susreta s Matejem dolazi Isus u njegov dom, okružuju ga carinici i grešnici i opet tu govori nešto što je velika doista poruka Božjeg milosrđa. Nisam došao radi pravednika, nego radi grešnika, nisam došao radi zdravih, nego radi bolesnih. To Isus izgovara upravo u tom društvu carinika i grešnika, ali su itekako dobro to čuli upravo oni koji su se smatrali savršenima, koji su smatrali da njima nije potrebno obraćenje i tako. Mi kad razmišljamo iz ove današnje perspektive, kada se sve nekako naslanja na čovjeka i čovjek je u prvom planu, često se Boga zapostavlja ili ga se gura u drugi plan ili ga se uopće ne priznaje i čovjek treba tražiti pomoć u sebi, čovjek treba tražiti snagu u sebi i sve ono dobro i plemenito, sve treba tražiti u sebi, a ne negdje izvan sebe. Kad gledamo sa te strane farizeja, on je bio u pravu, on je govorio istinu, on je uistinu živio, dakle to nisu bile laži koje on izgovarao, on je uistinu obdržavao zakon i u sebi mislio da je pravedan. I to kad kaže hvala ti Bože što nisam kao ovaj grešnik, i to možemo razumjeti iz te perspektive. Međutim, ipak Bog je tražio malo više od pukog obdržavanja zakona. Evo tu je upravo to. To ste lijepo rekli. Jel, nije dovoljno obdržavati samo zakon, a zanemariti čovjeka. Zanemariti, to je to Božje milosrđe koje je usmjereno prema onima koji su stvarno potrebni milosrđa. Znači, Bog želi svojim milosrđem spasiti čovjeka, pa i javnog grešnika. I to traži od onih koji ga slijede, koji obdržavaju zakon. Zato se Isus negdje nalazi u sukobu s farizejima, jer obdržavajući zakon zaboravili su na ono što je milosrđe, zaboravili su na ono što je čovjek, potreba čovjeka, obraćenje isto tako. Ljudi koji su možda evo, zbog različitih situacija otišli na krive putove. Znači, ne udaljiti se od njih pa onda biti u nekakvom savršenom svijetu, nego upravo, to je ono što će kasnije, naravno, apostolima, idite po svem svijetu, znači, jednostavno ih šalje među one koji ne poznaju Boga, koji ne poznaju ovakvog Boga, Boga milosrđa, i na taj način zapravo propovijedaju radosnu vijest spasenja svima, i onima koji su bili blizu, ali i onima koji su bili daleko. Evo tu farizeji su se negdje zatvarali u tom krugu svojih obdržavanja zakona. Jednostavno, tu je to srce ostalo hladno, zatvoreno, posebno za one koji su evo, bili potrebni stvarno Božjeg milosrđa kao grešnici, kao javni grešnici, kao neprijatelji naroda i tako. Kada razmišljamo o Isusovim prispodobama, i sad mi pada na pamet još jedna, kada je Isus govorio o ona dva brata. Jedan je rekao svome ocu da će nešto napraviti, ali to nije napravio, a drugi je rekao da neće, ali je nakon toga otišao i napravio. I sada kad gledamo ovu dvojicu, evo, farizeja i carinika, dakle, farizej je ono, sve što je govorio, to je na neki način i činio, a carinik je ipak bio grešan i svjestan svoje grešnosti. Je li onda bolje živjeti pravednim životom, pa možda i biti pun sebe, ili živjeti grešnim životom, željeti se obratiti, ali opet se ne obratiti? Da, dobro, tu mislim da treba vidjeti. Znači, mogućnost je upravo u ovome živjeti po Božjim zakonima i činiti dijela milosrđa. Znači, da to što živimo, a to je ono što kaže i Sveti Jakov, da vjeru treba pratiti i ono konkretno dijelo. Jer vjera bez dijela je mrtva, znači ne koristi ničemu. Znači, u tom kontekstu ne isključuje jedno drugo. Znači,
mi smo pozvani živjeti po zapovjedima, po tom zakonu gospodnje. Ali smo pozvani živjeti kao oni koji stvarno prenose tu Božju ljubav, znači konkretnim dijelima. Evo tu je ono, ako mi nešto govorimo da vjerujemo, a nema konkretnog dijela toga što propovijedamo ili što vjerujemo, onda to, evo tu nema onda te autentičnosti. Međutim, ako dijela prate onu vjeru, evo tu se onda očituje, znači Bog, tu se očituje ta radosna vijest i to je ono zapravo što je i komplementarno tu. Biće prilike, čini mi se da se čita posljednje čitanje na poljskom jeziku, onda će papa uputiti svoju katehezu, progovoriti o tome koliko smo često zapravo i mi sami farizeji i na koji način gledamo te javne grešnike i što bi nam Bog poručio u tim našim situacijama. Ali sviđa mi se ovdje i sam stav tijela koji puno govori o tome kako se osoba osjeća. Dakle, farizej je uspravan, a carinik se udara u prsa i sav je pogrbljen i svjestan svoje grešnosti, svoje malenosti. Evo, papa će sada progovoriti malo više o tom čitanju i uputiti nam današnju katehezu. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, dobar dan. Prošle srijede slušali smo prispodobu o sucu i udovici, o potrebi da molimo ustrajno. Danas nas Isus uz pomoć druge usporedbe želi poučiti ispravnom stavu s kojim treba moliti i prizivati Očevo milosrđe. To je usporedba koji je to stav o molitve. To je usporedba ili prispodoba farizeju i carini. Obojica uzlaze u hram na molitvu, ali se ponašaju na sasvim različit način, postižući tako suprotne ishode. Farizej moli uspravan i koristi mnoge riječi. Njegova je, dakle, molitva zahvala upravljena Bogu, ali u stvarnosti je to hvalisanje vlastitih zasluga uz osjećaj nadmoći u odnosu na druge ljude koje naziva grabežljivci, nepošteni, preljubnici. Kao na primjer, kako kaže ovaj carinik. No, upravo tu je problem. Farizej moli Boga, ali u stvari gleda na sebe. Moli sam sebe. Umjesto da ima gospodina ispred očiju, on gleda sebe. Iako se nalazi u hramu, ne osjeća potrebu prostriti se pred veličanstvom Božjim. On stoji uspravno. Osjeća se sigurnim, kao da je on gospodar hrama. On niže svoja dijela, dobra dijela, besprijekoran je obdržavatelj zakona i preko onoga što je obavezno, uz to dva put tjedno posti, te plaća desetine od svega onoga što posjeduje. Sve u njemu i govori o njegovoj dobroti. Više nego što moli, farize uživa u svom obdržavanju propisa. Isto tako, njegovo ponašanje riječi daleko su od onog načina kako se treba obhoditi i govoriti o Bogu koji ljubi sve ljude i ne prezire grešnike. On, farizaj, prezire grešnike.
quel fariseo che si ritiene giusto, tako farisej koji sebe smatra pravednim, krši najvažniju zapovjed, zapovjed ljubavi prema Bogu i bližnjemu. Nije dovoljno, znači, koliko molimo. Trebamo se pitati kako molimo. Kako je naše srce, to se trebamo pitati. Treba ga ispitati. Da bismo vidjeli te osjećaje i da bismo se odmakli od hipokrizije. Pitam, možemo moliti s tom arogancom? Možemo moliti kao hipokriti? Ne. Samo trebamo moliti pred Bogom onakvi kakvi jesmo. Tako je molio, farizej je molio s tom arogancom. Siamo tutti presi della frenesia del ritmo quotidiano, spesso in balia di sensazioni, frastornati, confusi. Često smo i sami negdje konfuzni. Moramo naučiti taj put prema našem srcu. Ponovno otkriti značaj šutnje. Tamo gdje nas Gospodin susreće i tamo gdje nam Gospodin govori. I samo tu možemo otkriti drugoga i razgovarati s njim. Farizej se zaputio prema hramu siguran u sebe, a da nije svjestan da je izgubio put do svoga srca. Carinik se, za razliku od farizeja, u hramu se predstavlja ponizno, u stavu kajanja. Stojeći izdaleka, on se ne usudi čak podignuti oči k nebu, nego se udara u prsa i govori. Kratko. Nije tako duga kao farizeja. On kaže, Bože, milostiv budi meni grešniku. Ništa više od toga. Bože, budi milostiv meni grešniku. To je molitva. Možemo ponoviti zajedno sada, recimo sada. Bože, budi milostiv meni grešniku. Bože, budi milostiv meni grešniku. Bože, budi milostiv meni grešniku. Utjerivači poreza, nazvani opravdano carinicima, smatrani su nečistim osobama, podložnima stranim vladarima i prezrinte su općenito bili poistovjećivani s grešnicima. Usporedba poučava tome da nismo pravedni ili grešni po samoj svojoj društvenoj pripadnosti, nego po svom odnosu prema Bogu i prema braći. Čini kajanja, te malobrojne i jednostavne riječi carinika svjedoče o njegovoj svjesnosti s obzirom na njegovo jadno stanje. Njegova molitva je zgrovita. Djeluje ponizno i svjestan je toga da je grešnik potreban milosrđa Božjeg. Ako farizej nije ništa tražio zbog toga što je sve već posjedovao, carinik može samo prositi Božje milosrđe. Ovo je jako lijepo. Prositi Božje milosrđe. Pristupajući ono praznih ruku, ogoljena srca i priznajući se grešnikom, carinik svima nama pokazuje neophodan uvjet za primanje oproštenja Gospodnjeg. I na koncu upravo on, tako prezren, postaje slika
istinskog vjernika. Isus zaključuje prispodobu s rečenicom. Kažem vam, ovaj, to je carinik, za razliku od onoga drugog, otišao je opravdan, jer svatko tko se uzvisuje bit će ponižen, a tko se ponizuje bit će uzvišen. Tko je od ove dvojice pokvaren? Farizej. Dakle, on je slika pokvarenosti, kao da moli, zapravo ne. Ali zapravo sam sebe uzdiže. On je pokvaren, ali čini se kao da moli. Dakle, onaj koji se u životu smatra pravednim, dok druge osuđuje prezire, pokvarenjak je i licemjer. Oholost ili uznositost utječe na svako dobro djelo. Praznitu molitvu udaljuje od Boga i od drugih. Ako Bog voli skromnost, to nije zbog toga da nas iskvari. Poniznost je prije svega neophodan uvjet kako bi nas Bog ponovno podigao, kako bi iskusili milost koja dolazi ispuniti sve naše praznine. Ako molitva ohologa ne dopire do Božjeg srca, poniznost jadnika joj otvara put. Bog ima jednu slabost. Slabost prema malenima, poneznima. Tada Bog otvara svoje srce u potpunosti. To je poniznost koju Djevica Marija iskazuje u himnu Veliča, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Od koljena do koljena dobrota njegova je nad onima što se njega boje. Neka nam pomogne ona, naša majka, da molimo poniznim srcem. A mi recimo ponovno, još jedanput. Bože, budi milostiv meni grešniku. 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 Grazie. Hvala. Evo, neki su hodočasnici na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu naučili italijanski. Danas su to morali nakon ovoga. Da, da. Ali zapravo uistinu su snažne te riječi. Nikad ih možda nisam na takav način ni doživjela dok ih papa ovako nije naglasio. Najprije možda nešto što nam je najteže shvatiti i najteže nekako... Pa da, baš shvatiti pravi pojam, odnosno što stvarno znači riječ poniznost. Nama se čini, evo, mi sami najprije nismo svjesni svoje važnosti, svoje vrijednosti, to nam je osnovni problem. Onda pokušavamo na jedan umitan način si izgraditi svoju veličinu i svoju vrijednost. I onda nam taj pojam poniznosti često nije baš jasan. Što bismo sad trebali sami sebe umanjivati, pa i onako smo maleni. Kako ispravno shvaćati poniznost koju Bog od nas traži? Pa evo, već ste tu negdje i rekli zapravo i dotaknuli ono što znači. Znači, biti pred Bogom ono što jesi. To je i Sveti Franjo rekao. Čovjek je ono što je pred Bogom i ništa manje i ništa više od toga. To je ta temeljna poniznost. Znači, stvarnost u kojoj prepoznajemo stvoritelja, u kojem stvoritelju zahvaljujemo, ali u isto vrijeme zahvaljujemo i za sve ono što nam je on darovao, počevši od života i svakako evo i milosti, darove koje svatko od nas ima, koje su uvijek drugačije, uvijek su u tom smislu, znači, bogatstvo u toj različitosti i to je ta veličina, znači, Božjeg stvaranja koja se onda očituje u stvorenjima. Svakako čovjek kao slika Božja, kao ljubljeno dijete, ljubljeno stvorenje, znači u tom odnosu evo dolazi u toj malenosti, u poniznosti, ne da bi ponizio sebe, nego da bi u tom stavu malenosti
otkrio znači, tu Božju veličinu, slavio tu Božju veličinu, a samim tim zapravo i proslavlja sebe. To nam, evo, Papa je isto tako iskoristio iz hvalospjeva veliča, jer Blažena Djevica Marija kaže, pogledaju na poniznost moju, ali od sada će me svi naraštaji zvati Blažno. Znači, vidite kako je tu zapravo. Poniznost se otkriva upravo u svojoj veličini onog dostojanstva koje nam Bog daje kao stvoritelj i kao spasitelj. Tako da tu trebamo doista gledati onu jasnoću koju nam donosi upravo riječ Božja o samoj poniznosti. Znači, to nije ono neki stavovi gdje ćemo mi umjetno nešto pred ljudima ili pred Bogom, ono, da tako kažem, glumiti neku poniznost, nego biti ono što jesi u dostojanstvu koje smo primili i zapravo slaviti Gospodina koji nam je darovao život, koji nam je darovao sve ono što mi doista jesmo i što imamo kao dar. Možda je problem i u samoj riječi. Kad kažemo ponizi se, možda neki to shvaćaju kao ponižavaj se, da, omalovaži se, ali to je zapravo potpuno suprotno. Potpuno, to je biti spreman priznat svoju malenost pred Bogom i dopustiti da u njemu bude tvoja veličina i tvoja upravo snaga. Upravo to. Znači, to nije poniženje, dapače, to je zapravo upravo uzdignuće, možemo tako reći, jer tek kada smo u poniznosti pred Bogom, znači ono što mi jesmo i tko smo, mi tada zapravo objavljujemo i svoje dostojanstvo i dostojanstvo onoga koji nas je stvorio. Kažem, to je najljepši zapravo primjer Blažena Djevica Marija koja nam tu otkriva u hvalospjevu bit poniznosti, bit našeg dostojanstva, ali i bit te Božje ljubavi i milosrđa po kojem mi zapravo dolazimo u to dostojanstvo i otkrivamo ga sve više i više. Jer, nažalost, mi vidimo da po grijehu upravo tu dolazi to poniženje našeg vlastitog dostojanstva. Znači, tu nas zlo stvarno ponižava. Jer mi tada osjećamo i žalost i tjeskobu u srcu. Međutim, kada je Božja blizina, kada je Božje milosrđe u nama, mi zapravo evo tu otkrivamo dostojanstvo i tu se pojavlja i ta radost i zahvalnost Bogu za sva divna djela koje On čini. Na društvenoj mreži Facebook kod sestara Karmeličanke Božanskog srca Isusova vidjela sam jednu prekrasnu misao, nisam zapamtila autora, ali misao kaže bolje moli srcem bez riječi nego moli riječima bez srca. I vi ste na početku razgovora govorili o ovom farizeju koji kaže evo, Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, grabežljivci, nepravednici, preljubnici ili ovaj carinik. Farizej nije ništa krivo rekao, to sve jesu ljudi koji tako žive i koji se mogu tako karakterizirati. Ali samo ta činjenica da on nema ljubavi za njih i da ih već kao takve stavlja u ladice i osuđuje ih. Da, to je ta osuda. Znači, osuda već unaprijed. Znači, bez mogućnosti da čovjek može biti drugačiji, da se čovjek može promijeniti. Evo, to je ta opasnost te krutosti negdje kada čovjek se zatvori samo u nešto što je stvarno suprotno Božjoj ljubavi, znači ovo što i Papa rekao, znači uzaludno je obdržavati svet ako tu nema ljubavi prema bližnjima, ako tu nema konkretnih dijela ljubavi, znači uzaludno je onda ovo sve. Mi sad osuđujemo farizeja, ali činjenica je da smo vrlo često mi u takoj istoj poziciji. Kada gledamo neke koji žive životom koji se nama ne sviđa ili koji evo, je javno osuđujući, svi upiremo prstom u njih. I čak sam često čula baš od vjernika, od kršćana, pa on je sablazan za nas ostale, on je svake nedjelje na misija, živi tako i tako, njega bi trebalo udaljiti od crkve da ne izaziva sablazan. Gdje je tu naša ljubav? I kako uopće pristupiti? Onda se pozivaju na Bibliju da tamo se govori da najprije upozori, pa ako te ne posluša onda. Da. Ali koliko recimo osoba koja jest u grijehu uopće može čuti i na koji način uopće pristupiti i što napraviti u toj situaciji? Evo tu je doista to pitanje koliko smo mi osobno znači, zahvaćeni tom Božjom ljubavlju. Znači ne može čovjek koji je i sam iskusio milosrđe, ne može osuđivati druge, ne može jednostavno ne dati taj prostor drugome, da do njega dođe milost, da on u srcu otkrije to. Znači, jer ne možemo mi uvjetovati ili nekome, ne znam, uvjeravanjima nekakvim ono, pomoći da čovjek se promijeni. Znači, to je doista Božja milost koja djeluje u srcu ljudi, koja jednostavno može preokrenuti, preobratiti čovjeka. Međutim, zato je potrebna ta Božja ljubav koja se očituje i po nama.
E tu je sada velika odgovornost i na nama. Koliko mi istinski svjedočimo tu Božju ljubav i milosrđe, ili smo evo u tom smislu puno puta oni koji će odmah osuditi jer nam to ne paše, jer to ne odgovara, ili je to u suprotnosti s onima što, s onim što mi živimo i tako. Znači, dati taj prostor, znači negdje ono, ljubav je strpljiva, ljubav sve podnosi, sve pokriva, sve mu se nada. Znači, to je ta ljubav koja se treba dogoditi u nama. Jer kada se to dogodi, onda ćeš imati srca prema drugima, nećeš osuditi, razumjet ćeš da čovjek jednostavno živi u toj jednoj tami, ne može vidjeti drugačije nego ono što sada trenutno vidi. Ali je molitva i ta ljubav koja može promijeniti to. Tu je evo, važno onda malo i biti strpljiv, znači negdje i posebno evo, kad se zna dogoditi da molimo za obraćenje drugih to. Treba moliti, ali treba tu i biti strpljiv da se dogodi to vrijeme milosti, da se dogodi taj osobni susret i to jedno iskustvo te Božje ljubavi i milosrđa. Onda kasnije ne treba ništa govoriti. Onda čovjek zapravo razumije o čemu se radi, o kome mi to govorimo, o kakvoj ljubavi govorimo. I to je ono iskustvo, recimo, ljudi koji su to doživjeli puno puta znaju reći ovo, sad stvarno ne treba puno riječi, ne treba s puno riječi niti govoriti, niti tumačiti što se to dogodilo. Jednostavno se razumijemo jer smo došli do istog izvora i onda je puno lakše. Jel? Ali evo, tu je stvarno ovo što ste rekli, znači, s jedne strane mi i sami vidimo u nama samima i carinika, ali vidimo i farizeja puno puta. Znači, u nama se mora dogoditi da ova poruka koju danas slušamo, da se doista dogodi u tom smislu da i mi budemo oni koji imaju srca prema drugima, da i mi budemo oni koji će stvarno, kako je evo, i Papa ovo ponavljao više puta, znači, budi gospodine milosrdan, ti si to milosrđe koje si meni potreban, ali potreban si i drugim. Kod nas se nažalost često događa da mi gledajući tuđe velike grijehe zapravo opravdavamo svoje i mi zapravo izgledamo pred tim velikim javnim grijesima kao pravednici. Međutim, zaboravljamo činjenicu da oni kojima je dano više, od njih će se više i tražiti. Ako ja imam spoznaju pa i svojeg manjeg grijeha, ali i da imam spoznaju da je to grijeh, onda sam ja ipak veći grešnik od nekoga tko čini grijeh, a nema spoznaju da je to grijeh ili barem nema spoznaju veličine toga grijeha. Tu se otkriva ono kome je više dano, više se od njega i traži. Jer doista onaj tko ima iskustvo upravo Božjeg milosrđa, naravno da će paziti na one manje stvari da ne bi povrijedio drugoga, da ne bi izrekao nešto, čak i u malim nekim svakodnevnim situacijama, a to je samo isto tako jedan odraz tog unutarnjeg puta u tom preobraženju, posvećenju. I naravno ima puno puta situacija ljudi koji nakon iskustva koje su doživjeli i započeli su taj jedan redoviti sakramentalni život, naravno da svaki najmanji grijeh već osjećaju kao povrijedu te Božje ljubavi ili ljubavi prema bližnjima i tekako na drugačiji sada način postupaju. Znači, ne žele, evo, bore se negdje u sebi, žele stvarno ostati u toj ljubavi i to je ta jedna unutarnja borba. I naravno u ovom drugom kontekstu razumjeti stvarno da čovjek koji je u grijehu i koji jednostavno sada ne vidi da je to grijeh i da je to možda i teški grijeh i tako, to je vrlo teško. Znači, u tom smislu mi možemo pomoći, možemo na neki način i potaknuti, ali tu treba to učiniti s ljubavlju. Ne nikako u onom smislu osude ili jednostavno ono prekrižiti osobu, ne, nego uvijek dati tu jednu mogućnost da se čovjek može promijeniti. E, ta ljubav je problem. Problem je što je naša ljubav drugačija od Božje ljubavi i što mi možemo reći da uistinu nekoga volimo. Kad razgovaramo o ljudima koji su nam susjedi ili javne ličnosti ili tako dalje, onda tu možda ne možemo toliko govoriti. Ali kad govorimo o članovima naših obitelji, o našim prijateljima, o ljudima koji su nam najbliži, često uzimamo si za pravo da bi to tako i Bog učinio, da je to tako pravedno. Recimo u situaciji gdje evo, u obitelji postoji dijete koje je problematično, koje je odabralo put grijeha. Vi ste spomenuli kad je čovjek u grijehu, na kraju krajeva on više nije ni slobodan jer on je dao svoj pristanak na taj grijeh, ali kad daš pristanak neprijatelju, onda više nisi slobodan. Ti si sada u njegovim raljama. I zato čovjek ne vidi, bez obzira koliko logično i svima nama sa strane bilo vidljivo. Evo, ta situacija gdje
roditelji i svi oko njega kažu s pravom odričemo ga se, ne želimo više podržavati njegov način života. No što se može dogoditi? Može se dogoditi da to odbacivanje njega gurne još više na rub, da potpuno se izgubi i potone, ostane bez života, a može se dogoditi druga stvar da on da shvati što je sve izgubio i da se vrati. Međutim, možemo li mi preuzeti taj rizik? I što bi, kako bi Bog reagirao u toj situaciji? Vjerujem da je to isto individualno. Da, naravno, možemo gledati i to. Znači, svaka osoba kao jedinstvena osoba, znači stvarno ono i neponovljiva, znači ima svoj jedan hod i svoj put i prema Bogu, ali i u tom jednom putu obraćenja. I zato ne možemo nikad generalizirati to. Znači, ja sam tako, sad svi moraju tako. Ne, nego jednostavno dopustiti da osoba u svom odrastanju, posebno kad se radi o mladim ljudima, da u svom odrastanju tako bude naravno usmjeravana u tom smislu, znači onih vrednota koje su evo evanđelske vrednote, ali tu se ta krije zapravo ljubav koja je važna u tom. Jer ako nešto činimo radi toga samo da ne bi drugi ljudi govorili ili da bi mi kao došli na nekakav loš glas ili nekakvu krivu sliku, pa što će ljudi reći, pa što to radiš. Gdje je tu stvarno ljubav? Znači, a oni koji stvarno istinski žele pomoći, oni ostaju u toj ljubavi, oni se neće odreći svoga djeteta, oni će ustrajno stvarno svoje dijete pratiti i na taj način pomoći da se izvuče iz onih stvarnosti u kojima se može naći. I naravno to puno puta znači žrtvu, trpljenje. To znači bol, bol srca, bol roditeljskog srca koje trpi, pati zbog svog djeteta, ali i ta bol i ta patnja se može preobraziti na spasenje. Ako stvarno roditelji ili bilo tko ko stvarno na takav način prinosi, moli za druge, da se onda po milosti Božje zapravo i ta bol i patnja pretvori u molitvu koja će spasiti, koja će pomoći. Znači, to je opet djelo Božje. Mi sudjelujemo u tome, ali ne možemo pretendirati da će radi toga sada, jer mi ne znamo, puno puta znam reći, otkud ja znam što je dobro za mene, za moje dijete, za mog susjeda, mog prijatelja. Ja mogu na osnovu onoga što mi evanđelje govori znati što je to najbolje. Ali način na koji će se to dogoditi, kada će se to dogoditi, to samo Bog zna. Znači, to je ono naše povjerenje. Mi, Bože, tebi povjeravamo i svoj život i život svojih dragih i milih. Ti pronađi taj put do njihova srca. Jer tada će oni sami iznutra prepoznati tvoju ljubav, tvoju blizinu i tada će te oni slaviti. A onda će se dogoditi i ovo što sam malo prije rekao, da ćemo i jedni i drugi zahvaljivati jer smo došli do istog izvora s različitih strana, ali smo otkrili znači, to isto srce, znači, to isto milosrđe Božje. I tada se događa jedna nova kvaliteta i prijateljstva i života. Puno puta evo, u obiteljskim situacijama se zna dogoditi upravo to da se onda roditelji, djeca nađu s takvim iskustvom. Svatko ima svoje iskustvo, ali opet dođu i zajedno onda stvarno na tom izvoru počnu drugačije živjeti, s drugačijom jednom kvalitetom života. Zahvalnost, Bog postaje središte njihovog srca, njihove obitelji. A to je ono zapravo što se treba dogoditi. Ali ovo baš što ste spomenuli, ne znamo. Ne znamo ni na koji način je ispravno postupiti. I vjerujem da je roditeljima, ne samo roditeljima, nego bračnim parovima, svima onima koji se nalaze u takvoj jednoj zapravo ljudski logičnoj situaciji kada čovjeka treba otpustiti, odbaciti, izolirati da ne bi možda loše utjecao na svoju obitelj, na okolinu. Svi će savjetovati da, učini to. Međutim, čovjek se zaboravlja savjetovati s Bogom. Pa Bog će ti u srcu reći ono što je najbolje za tebe i za čovjeka koji je u tvoj bližnji koji je u potrebi. Kad bismo mu vjerovali, to je najveći problem. To sam upravo htio reći. Znači, tu je stvarnost zapravo vjere. Koliko mi stvarno istinski vjerujemo da Bog više ljubi i mene i moje dijete i mog prijatelja za koga molim, nego što ja ikada mogu. Znači, koliko ja vjerujem da je doista Božja briga i ljubav oko čovjeka tako velika i savršena, da je on spreman i danas umrijeti za tu osobu. Ako je to istina, a jest istina, znači, mi koji to znamo, mi koji vjerujemo u to, trebamo onda na takav način i pristupiti. Znači, Bože, neka se dogodi u njemu, u njoj ono što je tvoja volja. Jer tvoja volja zapravo najljepše nešto što se može dogoditi. Put koji će doći ili koji će proći ta osoba, to je onda
isto tako nešto što je važno za tu osobu. Znači, ne mora proći mojim putem. Ne mora, ima svoju povijest, ima svoje prijatelje, svoje stavove, svoj nekakav život. Ali neka se dogodi, znači, ono što je tvoje. I tu mi zapravo s pouzdanjem, s povjerenjem, znači u vjeri, predajemo i to je onda molitva. To je onda molitva. Znači, ne da po broju mojih molitava Gospodin uslišava, nego molitva otvara zapravo moje srce i usklađuje ga, da tako kažem, prema Božjem srcu, koje je stvarno ljubav i koja je savršena ljubav, koja zna na koji način će doći do tog srca. I tada, vidite, tu je isto ono što se može dogoditi i ta jedna neopisiva sloboda. Znači, neopisiva sloboda, nema više zabrinutosti, tjeskobe, strahova, što će biti s djetetom sutra, preksutra, nego jednostavno, Bože, pa ti nosiš na dlanu svoje ruke i mene i moje dijete i sve one koje mi daješ. Znači, to je takva jedna onda nutarnja sloboda koja se događa, a daješ prostor onome koji je svemoguć da očituje tu snagu. Puno puta kada se to dogodi, to je stvarno, recimo, jedno predanje koje je jako važno u tome, to povjerenje prema Bogu, onda se najedanput tada događaju, znači, stvarnosti koje mi ne možemo više objasniti. Kako je moguće sada da je to tako? Otkuda sa ti putovi novi? Otkuda ti ljudi koji dolaze? Razumijete? Znači, jednostavno se događa nešto što više nije moguće, jednostavno niti pod našom kontrolom, vidimo jednostavno Boga na dijelu. I tu se onda događa zapravo ta radosna vijest. To je ono što možemo reći, evo, tada se nebo događa tu, u našoj toj nesavršenosti, ali nebo je tu. Tu je Gospodin, tu je Emanuel. I onda je to zapravo nešto što onda može samo još više negdje otvoriti srce i u toj zahvalnosti. Pa Bože, kako si ti velik, kako ti misliš na svaki trenutak, kako ti misliš i na ono što ja nikada ne bi pomislio da je moguće ili način na koji će se ostvariti. A to je još samo ono, taj rast u vjeri. Znači, još više s pouzdanjem idemo naprijed i takva nas iskustva otvaraju zapravo da sve više i više vjerujemo u njegovu snagu i u njegovo milosrđe. I kad bismo stvarno imali takav odnos s Bogom i kad bismo mu vjerovali, onda bismo mogli nekako i tom Božjom ljubavlju ljubiti druge. Jer čini mi se, evo, u situacijama kad imamo takav problematičan slučaj u našoj blizini, mi stalno pričamo, govorimo. A rekli smo već više puta da čovjek koji se nalazi u stanju grijeha ne može to čuti. I sada uzalud govorimo i zapravo to nema nikakvog utjecaja na tu osobu. Samo možda ima kontraefekt jer se osoba osjeća neprihvaćenom, osjeća se da je nitko ne razumije. Da. A kad bismo samo pokušali onako iskreno ljubiti, ja mislim da bi to bio velika stvar za početak. Pa evo, danas se Papa isto rekao što se molitve tiče. Znači, uči u tu tišinu, u šutnju i pustiti da Bog progovori, da Bog govori. A to je ono zapravo što je i Gospodin rekao kada je govorio o molitvi. Kaže, nemojte moliti kao pogani koji misle da će mnoštvom riječi, zato što će mnoštvo riječi izreći, da će radi toga biti uslišani. Nego vi kad molite, onda se povucite u svoju sobu, znači u svoju nutrinu, zaključajte vrata da vas nitko ne vidi. Znači, samo u toj intimnosti tvoga srca, tvoje intime, gdje stvarno boravi Bog, Otac tvoj koji vidi u tajnosti, On će ti uzvratiti. Znači, vidite, tu znači, ne govori se uopće što ćemo mi reći ili što nećemo reći, nego to je taj nutarnji stav, govor srca. A to se zapravo događa doista u toj tišini, u šutnji, gdje više želim čuti što mi Gospodin govori nego što ću ja njemu reći. To je isto povjerenje. Znači, znam i vjerujem da On bolje od mene zna što meni treba. Ne trebam Bogu nabrajati, ne trebam mu crtati što trebam. Nego jednostavno, s povjerenjem, On koji vidi u tajnosti, On će uzvratiti. Takva iskustva molitve mijenjaju srce, mijenjaju sve. Jer onda vidimo konkretno u životu kako Bog može promijeniti sve situacije. Imate situacije gdje Bog ozdravlja čudesno, oslobađa, mijenja srca, ta čudesna preobraćenja koje se događaju jer se dogodio taj susret. Dogodio se susret ljubavi, a ne nekakvog straha, nego Bog je onaj koji nas ljubi. I tada, na takav način, kada mi molimo za druge, pa zar Bog neće uslišiti molitvu? Kako kaže Gospodin isto, pa Gospodin kaže, kad moliš, pa moliš za kruh, pa neće Gospodin dati kamen.
Mislim, on je otac. To je, tu treba probuditi to povjerenje. Da je doista on otac i to otac milosrđa koji prije nego što uopće nešto zamislimo, on zna što nam je potrebno. Znači, smiri se. Dopusti da ti Bog očituje svoje očinstvo, da ti pokaže svoju ljubav. Evo, to je teško jer mi puno puta želimo svojim snagama, svojim molitvama, ne znam, a u biti samo još veći negdje i nemir i strah i tjeskoba. Ovdje se radi baš ono, ja sam kao dojenče, kaže, poput djeteta na grudima majke. Jednostavno, mir, sigurnost, znam da majka, da otac misli na sve. To je to povjerenje, to je djetinje povjerenje, znači u oca koji je stvarno otac milosrđe. Još jedna stvar. Dakle, vi ste rekli treba biti strpljiv i uistinu treba puno strpljenja u takvim situacijama i ustrajnosti. Papa je prošle srijede govorio o ustrajnosti u molitvi, po primjeru one udovice. Ali još jedna stvar. Kada na takav način razmišljaš kao vjernik i kao kršćanin, zapravo vrlo često nailaziš na osudu drugih koji će reći, ali to nije normalno, tako ne treba razmišljati, time činiš si više zla nego dobra. I zapravo u puno situacija kada čovjek odluči biti blizak Bogu i postupati na način na koji bi Bog to želio od njega, doživljava osudu od svih koji su oko njega. Kako se s tim nositi? Da, dobro, ali to je, evo, tu je stvarno i bit onoga što donosi evanđelje. Evanđelje ne donosi jednu logiku svijeta. Evanđelje donosi jednu takvu novost da može promijeniti ovaj svijet. Problem je u tome što mi to ne dopuštamo, baš zato jer živimo po svjetovnom, živimo po toj računici ili modelu ili mentalitetu svijeta. I nažalost ništa se onda novo pod suncem ne događa. A kršćani su upravo pozvani na to da unatoč trpljenju, unatoč progonstvu, donose tu snagu evanđelja. Ali tu snagu onda više ne može zaustaviti ovaj svijet, niti grijeh. Nego jednostavno se događa snaga Božja. Znači, radosna vijest, Gospodin se događa. To je uskrsnuće. Znači, ono što je mrtvo, ono što je još uvijek negdje u nekakvim grobovima strahova i tako, dolazi konkretno kao snaga uskrsnuća koja mijenja, koja ozdravlja, koja oslobađa. I ljudi su tada sretni, istinski, radosni, oslobođeni. Nema više okova tame, nema više okova osude. To nam fali zapravo. I to je ono što crkva danas treba navještati i to je ono što je zapravo poslanje crkve. Jer što ćemo mi drugo ovome svijetu reći ako nije to radosna vijest evanđelja? Jer ako se prepustimo mentalitetu svijeta, onda smo sol koja je obljutavila. Evo, to je to. I puno puta mi vidimo konkretno ta bljutava sol još više se gazi i to je ono što mi u crkvi trebamo shvatiti danas posebno. Nemoj navještati sebe, nemoj navještati nekakvu mudrost ovoga svijeta, jer ćete popljuvati, jer ćete gaziti. Navještaj radosnu vijest evanđelja. Ona će mijenjati sve. Bog mijenja sve, ne ti. Ali najprije trebaš ti biti zahvanđen tom snagom. I tu je sva problematika. Znači, i one svetosti koju crkva navješta kroz svu povijest, ali vidimo i ono kada se to ne navješta. Onda vidimo zapravo tu drugu stvarnost, baš tog gaženja, ponižavanja i tako. Mislim da je tu ta bitna poruka, posebno ovo danas u ovo naše vrijeme, jer brzo radi informacija, radi nekakvih sukoba, ovih onih stvari, čovjek može potpast pod tim utjecajem i priklonit se utjecaju svijeta, bez obzira s koje strane i na koji način. Jer zamka je uvijek tu. Međutim, ostati u ovome i navještati radosnu vijest Božju, tada ti donosiš tu novost. Tada mi stvarno donosimo jednu novost koja nije od ovoga svijeta, koja mijenja, koja zahvaća i koja donosi tu radosnu vijest spasenja. I to je ono na što smo pozvani. Ja mislim da Papa zapravo evo, s tim želi pokazati evo, da mi trebamo donijeti tu snagu evanđelja, ništa drugo. To je ono što je naše poslanje. Jer sve drugo možeš čuti drugdje negdje. Ali ovu radosnu vijest samo možeš donijeti ako je ta radosna vijest autentična u tvome životu, iako je stvarno ta snaga koja pokreće sve ono tvoje i životno i djelovanje i tako. Svatko na svoj način, naravno, i u svojoj službi.
Sad kad ste spomenuli ovu sol koja obljutavi, problem je što je nama evanđelje radikalno i mi ga ne možemo slijediti i mi ga pokušavamo aktualizirati za ovo naše današnje vrijeme, odnosno omekšati. Međutim, Isus je sam rekao, tvoj da neka bude da, tvoj ne neka. Nema kompromisa u nekim stvarima i mi kršćani pod utjecajem svijeta, pod utjecajem svjetske logike, vrlo često pokleknemo i pokušavamo, ma nije to Isus baš tako, odnosno možda je Isus to tako mislio za učenike onoga doba, ali danas u našoj situaciji to sasvim sigurno nije tako. Da, to je neprestana napad. Znači da mi svojim nekakvim razmišljanjima, tumačenjima zapravo tumačimo riječ Božju i to na krivi način. Sveti Franjo je, kaže, opsluživao evanđelje bez tumačenja, sine glosa. Znači, riječ Božja je riječ Božja i to je ono. Riječ Božju prihvaćamo kao istinu koja nas oslobađa, istinu koja je potrebna ovome svijetu i nemamo što sad mi tu mijenjati. Jel? I to je stvarno, evo, biti vjeran, znači, onome što je evanđelje. Svatko od nas, svakako evo, u svom pozivu, svatko od nas je pozvan živjeti to evanđelje i navještati ga u toj istinitosti evanđelja. Međutim, velika je tu napast i ovo što ste rekli, da mi da bi se prilagodili razmišljanju ovoga svijeta ili pojedinim grupacijama i tako, puno puta dolazimo u napast da se priklonimo tome. Pa ono, nekad, kako znaju ljudi i reći, ono, pa dobro, pa možda malu nekakvu laž da ne bi bilo nešto gore. Ma laž je laž. Nema male, nema velike laži. Jer upao si zapravo u zamku onoga koji je lažac. Kada si izgovorio i malu laž, ti si upao u zamku. Prema tome, tu istina nema mjesta više, jer si jednostavno odbacio istinu. I u tim malim stvarima se zapravo gradi onda nešto veliko. Jer kako gospodin kaže, u malome si bio vjeran, zato ću ti dati u baštinu. Jel? Prema tome, znači, baš u toj malenosti treba biti u istini. Tamo gdje možda nitko neće niti skužiti, razumjeti da ti činiš nešto u istini, a ti ostaješ u istini koliko god to koštalo, ti tada svjedočiš istinu i ta istina onda oslobađa. Ta istina onda donosi stvarnost Božje blizine, Božje prisutnost. Kada se priklanjamo, znači, onome što nije istina, znači što nije zapravo Bog u sebi, što nije radosna vijest, mi zapravo onda živimo po tom mentalitetu svijeta koji je pod utjecajem kneza ovoga svijeta i nažalost mi se nalazimo zapravo još uvijek na području tame, na području upravo tog ropstva, zavodnika. Mi se trebamo predijeliti za istinu, mi trebamo svjedočiti istinu, ta istina doista puno puta može nas koštati i, ne znam, ponižavanja, izrugivanja, i ne samo od nekih dalekih, nego možda i od najbližih, ali ne treba tu stati. Jer, opet kažem, onaj ko je zahvaćen istinom, on se ne boji što će ko reći ili kako. Jednostavno, to je ono što ste rekli. Da, da, ne, ne. I to je to. To je onda evanđelje. Kad još malo razmišljamo o farizeju i cariniku i njihovom stavu tijela, kaže papa da je farizej stajao uspravno, nije čak ni osjećao tu blizinu Boga i uopće poticaj da se nakloni, da se ponizi. Razmišljamo o tome da, evo, kažemo da je farizej uistinu bio pravednik, dakle on je obdržavao sve zakone. Međutim, kada čovjek smatra da je savršen i da je bez grijeha, onda on više nema prostora za rast i Bog u njemu ne može djelovati jer on je sam sebi dovoljan, on je sam sebi dostatan. Da, upravo je to rekao zapravo papa danas, jer kaže, on je upućivao molitvu Bogu, ali zapravo je sebe hvalisao. Znači, niti je bio svjestan zapravo toga da stoji pred Bogom i da stoji u Božjem hramu. On je stajao pred sobom praktički. Iako je izgovarao molitvu, hvala ti Bože, ali taj Bog je bio negdje daleko. Znači, hvala ti što ja nisam. Znači, ja sam takav, ja sam dobar, ja sam sve učinio što treba. Znači, to je upravo rekao papa. Znači, ta uznositost ili oholost je učinila to da on uopće nije Boga niti primijetio. Znači, nije se dogodio susret. Ako je molitva susret, znači tu se nije dogodio susret s Bogom, nego je to bilo hvalisanje i to je bilo negdje ono, baš hvalisanje u onome što on čini i kako čini.
Dok s druge strane, znači ta poniznost carinika je poniznost, i ovo papa što je rekao, nema tu puno riječi. Gospodine, oprosti, smiluj se meni, grešniku, i to je sve. Tvoje smilovanje je moje spasenje, po tvome smilovanju, po tvome milosrđu, meni se vraća život, meni dolazi sve, ne trebam brinuti više o ničemu. I to je ta jedna novost. I to je ono što trebamo stvarno, svatko na svoj način, znači pred Bogom, provjerite evo svoju molitvu. Ovo što je papa rekao, je li moja molitva doista molitva moga srca ili je to samo, su to samo riječi? Znači, koliko je tu taj istinski susret moga srca, Božjeg srca. Evo, sad smo u lipnju, znači jako je važno nekako vidjeti i srce Isusovo je tu, srce Marino. Znači, ovaj nas mjesec na osobit način poziva da zaronimo u svoje srce i promatramo, negdje kontempliramo to Božje srce, jer prava molitva se upravo događa u toj intimnosti tog srca. To je ta soba, ta intimnost gdje Otac vidi u tajnosti, evo. I papa nas je upravo potaknuo na molitvu za zagovor našoj nebeskoj majici, jer tko nas može bolje razumjeti od majke, ali i zagovarati kod svoga sina. Da, i evo to je stvarno, sad smo ovo slavili i Mariju kao kraljicu svibnja i stvarno ovaj mjesec je sav bio u tome i Bogu hvala, evo i jučerašnji blagdan pohoda Blažene Djevice Marije ovdje, evo i u Zagrebu, Kamenita vrata, zaštitnica, znači majka koja nas neprestano zapravo vodi k Isusu. I evo sada, recimo, kroz ovo vrijeme, Marijino srce je to koje nam otkriva zapravo i to tajstvo Isusova srca. Ona je na najbolji mogući način, znači kao stvorenje, ostvarila zapravo tu ljubav. Ostvarila sve ono što mi iščekujemo i čemu se nadamo. I zato, evo, s punim pravom, jedino Marija nas može povesti i otkriti ovu istinu o njezinu sinu, o Božjem sinu. I stvarno, onaj tko se daje vodstvu Blažene Djevice Marije ne može nikada doista negdje zastraniti, jer je to najsigurniji zapravo put. Ja znam često reći, znaš to, najsigurniji put i najbrži put zapravo do Isusa, i tu smo onda na sigurnom. Marija nam zapravo daje tu sigurnost da smo u, evo, srcu Isusa. Evo, i papa je završio pozdrav hodočasnicima Stalinanskog govornog područja. Sada se na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu moli Oče naš na latinskom jeziku. Nakon toga papa će uputiti svoj blagoslov. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malus. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je našo imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Primali smo Božji blagoslov po papinim rukama. Ako iz današnje kateheze i našeg razgovora zapamtimo samo ovu molitvu o Bože milosti budi meni grešniku, već smo puno zapamtili. Još jedna teška tema za kraj, ali ne bih voljela da, evo, prođemo bez toga da iskoristimo ovaj današnji dan. Svi oni koji su bili na misnom slavlju ili će biti, slušali su evanđelje i razmišljanje i govor o uskrsnuću, kada su, evo, Isusa pitali što je sa ženom koja je imala 7 muževa, s kim će biti u raju. Nekako, razmišljajući o tim vječnim stvarima i o vječnom životu, postavlja se pitanje vrijednosti ovog ljudskog, zemaljskog života i zašto je uopće Bog dopustio, evo, da se ovdje patimo i trpimo i da se borimo s ovakvim grijesima i ovakvom stvarnošću. Zašto ne možemo, evo, odmah ići kod njega? I da li čovjek treba živjeti samo za taj život poslije života, za taj vječni život?
Kako to sve? Dobro, evo, treba reći najprije to da je Bog doista stvorio zemaljski raj, ne da bi čovjek patio i trpio, nego, kako kaže Isus u početku, Bog nije to tako htio. Znači, nešto se dogodilo što Bog nije htio, nije u Božjoj volji, a to je zapravo stvarnost istočnog grijeha, stvarnost onda tih posljedica koje mi dan danas osjećamo i zato mi zapravo i trpimo i patimo i zato mi umiremo, jer je taj grijeh zatrovao, evo, ljudsku narav, znači ono što je Bog predivno stvorio na svoju sliku. I naravno, evo, u tom zemaljskom hodu, mi smo doista kao hodočasnici, Sveti Franjo bi rekao kao putnici i pridošlice na ovom svijetu. Ali ne da bismo samo trpili, nego da bismo jednostavno kroz ovaj naš život ostvarili to posvećenje, preobrazbu, da bismo, kako kaže Sveti Pavao, dostigli puninu Kristovu. Evo, tu se onda krije ovo. Znači, nema više onda muško, žensko, nego smo dostigli puninu Kristovu svatko na svoj način. I kako Isus kaže u današnjem evanđelju, bit ćemo kao anđeli na nebu. Znači, to je ta stvarnost te posvete, znači potpune. To je ono što je Marija ostvarila. Marija je, znači, i dušom i tijelom ostvarila upravo to dostojanstvo i Marija je zato uzor crkvi, ono što će se dogoditi s cijeloj crkvi, ali i svakome od nas kao članu te crkve. Znači, to je taj put posvećenja i naravno ovo što se događa kroz trpljenje i kroz patnju, mi kao kršćani promatramo upravo u žrtvi Kristovoj da se zapravo dogodila i ta preobrazba. Zato je važno znati da Isus je uzeo svu našu bijedu na sebe. On je uzeo naše rane, naša trpljenja, to prokletstvo koje nas je dotaklo istočnim grijehom. Isus je to uzeo na sebe i tu je radosna vijest. Znači, unatoč tome što je čovjek pao, Bog mu daje priliku da ne propadne zauvijek, nego upravo po Isusovoj žrtvi da doživi tu potpunu preobrazbu. Naravno, to se sada događa, mi već sada to živimo. Znači, ne samo da nešto očekujemo, nego mi već sada to živimo i trebamo to živjeti i tada ćemo biti radosni, tada ćemo biti sretni, sigurni i zahvaljivati Gospodinu što nam je darovao svoga sina kao spasitelja, a to je ujedno i sigurna nada da ćemo živjeti vječno. Fra Ivane, hvala vam lijepo što ste bili danas s nama. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Vidimo se iduće srijede u isto vrijeme, a do tada ostanite uz program Laudato televizije i neka vas prati Božji blagoslov. Doviđenja. Smiri me, smiri me, ne dopusti da ponovno pokleknem. Umiri me, dotakni moj dlan i pokaži da ti si moj jedini spas. Bez razloga patim, pa napokon shvatim da to nije tvoj put i stavljam si bez...